Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Danas spremam jednu od mojih najomiljenijih slastica, nadaleko poznatu Raffaello tortu. Ova snježno-bijela torta upečatljivog izgleda favorit je kokosoljubaca, budući da se kokos nalazi kako u tijestu biskvita, tako i na samom površinskom sloju kao završni ukras. Svojim elegantnim izgledom ova torta nikoga neće ostaviti ravnodušnim. Kako je možete napraviti saznat ćete do kraja ovoga videa, pa krenimo. Za kremu trebamo mlijeko, škrobno brašno, šećer i maslac. Prebacite skoro cijelu količinu mlijeka u posudu koju ćemo zagrijati. Ovu veću količinu mlijeka ćemo uključiti da se zagrije, a u manju količinu ćemo staviti škrobno brašno. Istresite sve, promiješajte ga. Kada se škrobno brašno donekle otopilo, dodajte u smjesu šećer. Mlijeko je zakipilo, stavljam ga sa strane da u njega mogu uliti smjesu. Smjesu izljevajte u tankom mazu i dobro promiješajte da ne bi nastale grudice. Kad ste prebacili svu smjesu, vratite mlijeko nazad da kuha 3 do 4 minute. Krema se lagano počela zgušnjavati. Krema se dovoljno zgusnula, isključujem je i stavljam na hladno da se ohladi. Za biskvite trebamo jaja, šećer, krušne mrvice, kokosovo brašno te mlijeko u kojem ćemo natapati biskvite. Torta se sastoji od 3 biskvita, a sad krećemo u izradu prvog. U svaki biskvit idu 3 bjelanca. Kad smo razdvojili žumanjke od bjelanjaka, prvo ćemo stući snijeg od bjelanjaka. Snijeg od bjelanjaka je gotov. Evo vidite kako je, vrlo je čvrst. Sad ćemo u njega dodati ostale sastojke. Prvo ćemo dodati krušne mrvice. I to malo smiksati. Nakon toga dodat ćemo šećer. I dobro promiješati. Kad se ova smjesa dobro sjedinila, u nju ćemo dodati 1/3 kokosovog brašna. To ću i izvagati. 1/3 cijele smjese je 10 deka, odnosno 100 grama. Evo ga. Ubacujem kokos u smjesu i uključujem mikser da sve sjedini. Smjesa se sjedinila i spremna je za pečenje. Namastit ćemo kalup, ja upotrebljavam maslac. Kalup sam namastila, sad ću ga još pobrašniti. Sipat ću brašno. A da bi ga dobro rasporedila, prebacit ću se iznad sudopera. Lupkajte površinu kalupa tako da se brašno zaljepi za masnoću. Ovo je spremno za pečenje. Prebacite smjesu u posudu za pečenje.
i poravnajte je u kalupu. Evo, možete vidjeti, biskvit će biti lijepe snježno bijele boje. Biskvit je spreman za pečenje. Prvi biskvit stavljam peći na 190 stupnjeva 15 minuta, a na isti način pripremit ćemo sljedeća dva biskvita. Gotova je treća kora. Sad ćemo je izvaditi van i ohladiti. Uzmite nož i njime odvojite biskvit od kalupa. Sad ću pažljivo skinuti rub kalupa. Odvojili smo biskvit i stavljamo ga na hlađenje. U posudu za miksanje stavit ćemo maslac. Dobro se otopio pa se primio za stijenke posude. Prvo ćemo maslac pjenasto umutiti. U izmiksani maslac dodavat ćemo pomalo kremu koja se ohladila. Uključit ću miksanje. Stavljamo zadnju količinu hladne kreme. Opet uključujem da se sve dobro smiksa i nakon toga ćemo filati tortu. Krema je spremna. Prebacite prvi biskvit na podložak za torte. Centrirajte ga lijepo, da bude u sredini i onda ga zalijte sa mlijekom. Mlijeko će dati potrebnu sočnost ovom biskvitu. Stavit ćemo prvi sloj kreme. Prvi biskvit smo prekrili sa kremom, idemo na drugi. Stavite fini bogati sloj kreme kako bi torta zablistala u punom sjaju. Već se lagano naziru konture torte i jedva čekam da je probam. Stavljamo zadnji gornji sloj biskvita. I njega ćemo kao i ostale biskvite namočiti sa mlijekom. Vrijeme je za završno stavljanje kreme. Torta je spremna za ukrašavanje kokosom. Kokos nasipajte u bogatom sloju jer upravo je on glavna odlika Raffaello torte. Preostaje nam još samo završna dekoracija. Za dekoraciju koristim narezane bademe jer se odlično slažu sa bijelom bojom Raffaello torte. Završili smo sa ukrašavanjem torte i nosim je na hlađenje. Torta se ohladila preko noći, narezala sam je, poslužila i sad ću je probati. Iako sam se namučila radeći 3 biskvita, trud se isplatio. Ovo je prava rapsodija okusa u bijelome. Raffaello torta zaista izgleda profinjeno, a takav joj je i okus. Ako vam se svidio naš današnji recept, lajkajte nas, šerajte i kliknite ovdje da bi vam i dalje stizali naši fini recepti. Bye! Hoćeš probati dalje Raffaello tortu? Do! Ja bi se ugušila u ovom.